Dotta je. Dotta je, pa to je Radio Kapina, ajde te tu. Pogledaj, ovo se kupa kladi. Duplove, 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 točkica, rhzk, točkica, hr. Poštovani slušatelji, meni je čast predstaviti našeg današnjeg gosta. Sa nama u emisiji je Marko Bujanović, frontman Gazdi. Dobro nam došli. Dobar dan, lijep pozdrav vama i slušateljstvu Vok. Vaša priča seže na sam početak 90. godina, a slava ne jenjava sve do danas. Pa koja je tajna vašeg uspjeha? Odmah na početku. Da, odmah da kažem tajnu, jel? Tako je. Pa ne znam, mi smo tajna uspjeha, bi se mogla reći da je to jedna... jedan kolaž svega i svačega i nema sigurnog recepta, naravno. Svačiji uspjeh traje od pjesme do pjesme. Ja bih rekao da je možda, ako postoji nekakva tajna, tajna je u nekakvom našem zajedništvu, tajna je u tome da smo mi zajedno počeli, da smo zajedno praktički odrastali, da smo sve nekakve i dobre i naporne stvari prolazili skupa i to je s jedne strane, a s druge strane tajna je u tome da smo stvarno ozbiljno radili od same rane mladosti, da smo imali sreću i zapravo sami inicirali suradnju sa vrlo stručnim ljudima oko sebe, od kompozitora do producenata, do menadžera, do ljudi koji su u show biznisu tada značili nešto i dan danas znači nešto, jel? I evo, sve to skupa kad se zbroji, svakako da je trebalo puno rada, puno odricanja, puno posvećenosti tome što smo radili. I eto, to sve što sam nabrojio je zapravo nekakva tajna. Zapravo, ja bih rekao da se ne radi više o tajni, nego da se više radi o nekakvoj temeljitom i ozbiljno svačenoj karijeri. Evo, možemo krenuti od aktualnosti. Nedavno ste nastupili na festivalu pjesme Podravina i Podravlja, gdje ste se predstavili sa novom pjesmom pod nazivom Ti si još premlada, a također ste održali veliki koncert na Otvorenom u centru Pitomače. Pa kako je bilo? Da, pa evo, to su neke od stvari koje su se događale ove godine. U Pitomači smo ne baš tako redoviti, ali u zadnjih, evo, naime, band, mogu zapravo to spomenuti, band Gazde je ove godine 16.4. proslavili smo 20. rođendan, jel? Dakle, obilježili smo 20 godina iza nas. Festivalu Pitomači u zadnjih 20 godina nismo baš pohodili svake godine, ali smo bili već jedno sigurno 6-7 puta. Ove godine sa eto tom pjesmom Ti si još premlada. To su sve, još su 2-3 pjesme nove, jel? Recimo Trebam te noćas je, nije toliko nova, ali je također još s naše strane neobjavljena pjesma. Festival u Kutjevu koji je bio također prije jedno mjesec dana otprilike, tamo smo pjevali Moju najmiliju, dakle pjesma pod nazivom Moja najmilija. Napravili smo pjesmu i za Požegu, Požega će biti zadnji vikend u 8. mjesecu ove godine, tamo ćemo isto odsvirati, odnosno pjevati tu jednu od najnovijih pjesama. To su sve singlovi koji najavljuju, sve koje sam nabrojio su dakle singlovi koji najavljuju najnoviji CD. On će ići tamo negdje u zimi. Tako da, eto, uvijek ima nekakvih novosti i uvijek ima nekakvih novih vijesti od nas. Evo, spomenuli ste pjesmu pod nazivom Ti si još premlada. Poslušali smo je, vesela je ljetna pjesma. Malo više u samoj pjesmi, tko je autor glazbe, teksta, aranžmana? Ti si još premlada, to smo radili, ako se ne varam, Fajo i ja. Fajo je radio tekst, ja sam radio glazbu i aranžman. Zgodna jedna pjesmica, čak bi mogla biti nekakav ljetni poluhit ili tako nešto, to ćemo vidjeti, za frkancija jedna. Uvijek nam fali takvih brzih stvari ili takvih veselijih stvari. Mi kad radimo u studiju, onda se prva greška koju napravimo je uvijek da se zakopamo u mol i počnemo raditi tužne ljubavne pjesme. Onda skušamo, to se skupa ne valja ništa. I onda se prebacimo na nešto malo vedrije i drugačije.
Eto, ti si još premlada, jedna vrckava, neobavezna ljetna stvar koja je u sebi zapravo funkcionira jako dobro na koncertima. Baš kad si spomenula Pitomaču, tam smo je prvi put izveli na festivalu. Iste noći smo imali koncert na trgu. Bilo je jako puno ljudi i jako, jako su je dobro primili. Od onda je sviramo na svim koncertima. Tako da, evo, čini mi se da je to uspjela stvar. Evo, spomenut ćemo još, nedavno ste nastupili i na još jednom festivalu u Graševine i pjesme i predstavili ste se sa još jednom novom romantičnom pjesmom Moja najmilija. Što možemo reći o toj pjesmi našim slušateljima? Kako je prihvaćena? Da li je možda nekome posvećena? Sve su pjesme nekome posvećene. Da, da. Također ista autorska kombinacija, Fajo radio tekst, Moja malenkost, ja sam radio glazbu i aranžman. Sve pjesme inače su snimljene u našem studiju u Markuševcu, to nisam da još do sada rekao, i tamo radimo našu produkciju. Moja najmilija je jedna posebna pjesma, stvarno je posebna, vrlo, vrlo je dobro prihvaćena od ljudi, znatno bolje nego bilo koja druga naša pjesma u zadnjih nekoliko godina. Očekujemo da će se stvarno dosta zavrtiti po radijima, već sad se vrti na brojnim radio stanicama, zovu me ljudi sa radija i stvarno primili smo puno, puno pohvala za tu pjesmu. Naša publika, evo, ono što vidim i preko Fejsa i preko nekakvih komentara koji su na našoj stranici, preko mailova koje nam ljudi šalju, kažu da već dugo, dugo nismo imali tak dobru pjesmu i to mi je posebno drago. Malo drugačiji pristup, kao što gazde inače rade. Zapravo bi se moglo reći da je to jedna pop rock stvar, odsvirana tamburama, jedna prekrasna tematika i lijepa poruka. Evo, nama je drago da gazde i dan danas sudjeluju aktivno na festivalima. Recite, po vašem mišljenju, koliko to znači za samu promociju pjesme? Pa vi danas nemate puno šanse promovirati pjesmu. Naravno da mi to radimo na svim našim nastupima. Gazde imaju koncerata jedno stotinjak godišnje, dakle od 80 do 100 nastupa kontinuirano već 20 godina, tako da je to jako puno, ali uživo kad ljudi čuju pjesmu po prvi put, malo je to vremena da ju mogu doživjeti onako i skužiti o čem se tu radi. Potrebno je da se pjesma što više svira i na festivalima, a onda i radijske stanice malo ispromoviraju te festivalske pjesme, onda je to šansa da pjesma dođe i do ljudi. Naravno, treba spomenuti svakako i spotove koji su, danas se glazba više čak gleda nego sluša. Ono, ako napravite dobar spot za neku pjesmu koja nije toliko dobra, onda jednostavno se spot vrti zato kad je dobar i onda i pjesma postane malo više, ostane malo više u uhu ljudima. Tako da uopće neću spominjati YouTube ili nekakav službeni kanal koji ćemo otvoriti ovih dana na YouTube-u, preko Fejsa i preko svih tih modernijih, tehnologija. To je definitivno, prostora za promociju je znatno manje nego prostora za promociju na radio stanicama je znatno manje nego prije. Nekada, evo, ja mogu čak reći davno, pa evo 10 možda i više godina, bilo je znatno više radijskih stanica koje su imale mogućnosti vrtiti glazbu kako mi sviramo, dakle nekakvu tamburašku ili nekakvu moderniju tamburašku. Danas su se brojne radio stanice okrenule stranoj glazbi, općenito kad neko vrti domaću glazbu, već je to nekakav uspjeh, a onda još kad u toj domaćoj glazbi se otvori prostora za bendove poput Gazda, to već dolazimo do nekakvog manjeg broja radio stanica. Što ja kažem, ne znam, ako su radijski ljudi tako odlučili, ali ja mislim da postoji dosta hrvatskih bendova, dosta tamburaških bendova koji imaju dosta kvalitetnih pjesama i nažalost nemaju prostora di da im se vrte pjesme, ali eto, ne znam, vidit ćemo, možda se to neke u budućnosti promijeni. Ne? U svakom slučaju, festivali su jedna od rijetkih stvari gdje bendovi se mogu promovirati i kao bendovi, ali i te nove pjesme koje imaju. Evo, sami ste spomenuli koliko su spotovi pjesama značajni. Da li su u planu snimanje spotova za spomenute pjesme? Biće, za Moja najmilija sigurno će biti spot ove godine. Za Ti si još premlada, to ćemo vidjeti. Ovisi o tome koliko ćemo imati novaca. Nažalost, hvala Bogu da su spotovi skupa stvar, skupa priča. Ako snimite loš spot za jeftine novce, onda sve skupa ne valja, onda opet nije dobro, ne?
Tako da spot pravi mora koštati, a ti novci se negdje moraju zaraditi, tako da je to jedan vrlo realan sektor, nemamo koje kakvih državnih donacija da bismo funkcionirali, pa onda sve ostaje na nama, jel? Trudit ćemo se napraviti dobar spot, barem za moju pjesmu Moja najmilija. Imamo dobar spot recimo za pjesmu Trebam te noćas, koju smo radili prošle godine, jel? U dvorcu Majla u Miholjcu. Što se tiče producentske ekipe, mi smo spotove svoje radili već sa sigurno jedno 10-12 različitih ekipa. Zadnji spot koji je dobio velike pohvale, Trebam te noćas, je radio Ater Studio iz Zagreba. Možda će nam oni raditi sad ovaj sljedeći spot, vidjet ćemo već kako ćemo stajati ono što sam rekao s financijama. A ne treba u tome ni pretjerivati. Dakle, jedan do dva spota, dva sam čak puno rekao, je dovoljno za godišnji budžet, ono da se izdvoji, da se eto probere nekakva najbolja pjesma kako bi se bend promovirao. Čuli smo, spotovi su u planu, mi jedva čekamo. U posljednje vrijeme primjetan je rast popularnosti zvuka tamburice, međutim pojačan basovima, električnim gitarama i sličnim modernim prizvucima. Također se javljaju neki novi glazbenici koji su popularni upravo zahvaljujući spomenutoj kombinaciji tradicionalnog sa novim zvukom. Vi ste bili prvi u tome. Što mislite, koliko je to populariziralo tamburice? Tamburaši su radili prvi taj odmak, odnosno mi smo jedni od pionira koji smo ranih 90-ih već mijenjali tamburaški zvuk, jel? Mogu podsjetiti, ajde vaš neko ako se sjeća, dugi niz godina, tamo 70-ih, 80-ih u Hrvatskoj su postojali slavonski bečari, postojale su slavonske lole, postojala recimo Ekspanonija, postoje naravno Zvonko Bogdan, i kao nekakav šlag na to jedno razdoblje su došli Zlatni Dukati koji su promijenili tematiku i osvježili malo tamburašku glazbu. Jel? Mi smo došli nekoliko godina nakon njih, recimo 5-6, to negdje otprilike, možda malo više. I od 93. pa nadalje smo počeli svirati opet nekakvu drugačiju tematiku sa malo drugačijim pristupom i koketirali smo malo više sa popom. Jel? 94. 5. smo već uveli bubanj u tamburaški bend, prvi jel, u Hrvatskoj. Tad je to bilo prihvaćeno dosta skeptično i ljudi su dosta zazirali od toga, posebno kritika čak, a doduše i bendovi, gdje smo uz taj pojačani zvuk stvarno zvučali odmah bolje, a gdje su nam snimke zvučale drugačije, gdje smo, pa ajde, ako baš i ne sad, samo po zvuku svakako i po imidžu i po cijelom stavu napravili jedan odmak od klasičnih tamburaških bendova. Jel? Tad je to dosta zastalo, nije se to toliko bilo priheftalo na druge bendove. Mislim da smo bili jedini mi i možda još, ne sjećam se uopće koji bend još stavljao taj bubanj već iz tih ranih 90-ih. Mi smo ono držali tu svoju nekakvu crtu, nismo od toga odstupali. Veliku ekspanziju su prije jedno 6-7 godina napravile Klape u tom smislu, gdje su zapravo pogledali kako su se tambura se počela razvijati u jednom širem smislu. Klape su prije 7-8 godina napravili isto taj odmak gdje su umjesto akapela pjevanja počeli stavljati instrumente, gdje se pojavila prvo onak sramežljivo nekakva gitara i mandolina, onda su podheftali ispod nekakav lagani fus ili nekakav mali ritmić, onda se kasnije to razvilo nekakav bogatiji ritam, onda se pojavile nekakve dve stereoakustične gitare, pa se to malo podebljilo sa nekakvim ground synthom. I tak su zapravo obogačivali to zvuk. Danas čujem, čak i klavir su stavili već u nekim snimkama. Dakle, kompletan instrumentari se pojavio. Čak ima i repa. Da, klapa kampanel. Da, to još nisam čuo. Uglavnom, danas se to se skupa zbližilo u smislu da se ide se prema pop glazbi, ide se prema nekakvom zabavnjaku. To je dobro utoliko što su te pjesme pitkije, jel? Lakše se sluša, možeš ih pustiti na radiju u 12 sati popodne bez problema. Znači, nije nešto što je usko ostalo zatvoreno u nekakav svoj fah, niti tambura, niti klapa, jel? Kao dvije osnovne narodne glazbe u Hrvatskoj. A s druge strane se gubi onaj autentičnost. Jel? Dakle, meni je klapu znatno ljepše slušati u Dalmaciji
kad smo tam na rivi ili kad smo u nekom brodu i kad čuješ čistu, finu a kapelu pjesma, pjesmu koja je narodna i koja je, bilo da je čak narodna, bilo da je novo skladana, ali čisto onak višeglasno klapski postavljena. Jel? Tako će sigurno neko reći da mu je ljepše slušati čistu izvornu tamburu, dakle s onim izvornim folklornim načinom sviranja, no međutim treba biti, ja bih rekao, jednoga i drugoga. Niti sve klape trebaju otići u zabavnjak, niti svi tamburaši trebaju otići u pop rock, nego u principu će to tržište i slušanost samo profilirati ko gdje treba ostati i šta fali, to će se odmah samo zglajhati samo od sebe. Trebalo bi ipak zadržati onu izvornost hrvatsku. Pa je, mi nismo nikad zazirali, recimo brojni i pop glazbenici u Hrvatskoj i ajmo reći nekoliko tih imena koje predstavlja zabavnu glazbu, pa čak i neki tamburaši su otišli u koketiranju sa srpskom narodnom glazbom, koja mi zna nepotrebna i nije dobra. Ne? Pretpostavljam ili barem mislim da je dovoljno glazbenog opusa u hrvatskom nekakvom kulturnom nasljeđu da se može to svirati, pa onda ako se to želi s nečim nadograditi, može se ubaciti uvijek nekakvih pop štoseva ili nekakvih rock štoseva ili, kak ti kažeš, ili repa baš onak u dijelovima, dakle čisto kao slučaj, kao foru, jel? No međutim, mislim da je u principu dobro da se i klape i zabavnjaci i tamburaši drže nekakvog hrvatskog kulturnog nasljeđa, jer to je ono što je autentično, ne? A da ne idu u koketiranje sa rumunjskim folklorom ili srpskim folklorom, koji je doduše dosta sličan. Tako da, što se tiče gazda, mi ćemo svakako gledati da uvijek baziramo nekakvu svirku na hrvatskom folkloru. Naime, ne znam koliko je poznato, mi smo u gazdama svi jedno dobrih pa 8 godina i više, možda čak i 10 svirali u folkloru, jel, tako da je to nama sve u krvi. Znači, znamo na pamet dan dana sve hrvatske koreografije koje se sviraju, tako da uvijek se imamo na kaj osloniti i na kaj pozvati. Jel. Od nekakvog, opće da ne spominjem sad, Zagorje, Međimurje, Dalmacija, Slavonija, Bunjevac, Posavina, sve živo kaj postoji. Ne. Smatramo da tu ima dovoljno glazbene građe, da se na to možemo oslanjati još dugi niz godine, ne samo mi, nego i svi drugi. Evo, tamburaški sastav Gazde obilježilo je tisuće nastupa, turne izvan Hrvatske, Porin, mnogobrojni hitovi, priznanja, razni uspjesi. Na što ste najponosniji u svojoj karijeri, ili je to teško pitanje, teško za izdvojiti? Da, teško je pitanje, nemam pojma što bih govorio. Pa ponosni smo recimo na jednu činjenicu da smo uspjeli tamburašku glazbu dofurati u velike sportske dvorane, to svakako. Mi smo naime do sada već imali 5 koncerata u velikoj dvorani Doma sportova u Zagrebu, 4 su bila u kontinuitetu davno, prije 20 godina, a 5. smo imali baš prošle zime, sada u 12. mjesecu, kad smo proslavljajući 20. godišnicu postojanja, napravili jednu stvarno veliku majstralnu feštu u Domu sportova, znači na koncertu gdje je bila puna dvorana, smo odsvirali sve naše najbolje hitove, sve naše pjesme, napravili smo naravno i neke obrade, imali smo neke goste, neke gostujuće glazbenike, sve će to biti objavljeno vrlo skoro, za jedno 2 mjeseca, gdje smo, dakle, iz tog Doma sportova ćemo izdati 2 CD-a uživo, jel, sa svim pjesmama, izdaćemo jedan DVD da se vidi kako je to lijepo izgledalo. Čak se radi jedan dokumentarac o nama i to će isto tako biti dio tog izdanja. Izdanje će se vjerojatno zvati 20 godina Gazda i evo tamo negdje poslije ljeta će to svi moći nabaviti. Inače imamo svoju izdavačku kuću, sve izdajemo sami, tako da ćemo se potruditi da ona dođe, dakle da to izdanje dođe u sve dijelove Hrvatske. Evo, spomenuli ste ljeto, nakon ljeta mene zanima, ljeto je tu, kako ga planirate provesti, radno, odmarajući? Dio malo godišnji odmor, sad skoro imamo godišnji odmor za par dana. Jedno 10 dana smo si uzeli slobodno, pa nemamo neku turneju. Prošle godine smo znali imati neke turneje, ovak baš službene. Ove godine će to biti uglavnom pojedinačni nastupi
nešto po moru, ima jedno 5-6 po moru. Imamo dva gostovanja u Austriji tokom ovog ljeta, ima nešto malo po kontinentu, dan i ovoga, ljeto ovdje, ljeto onda i tak, ne, sve su to zgodne priče. Volimo svirati na tim otvorenim prostorima, zato je ljeto zapravo možda čak i omiljeno razdoblje nama za koncerte. Osim kad je vruće, a mi moramo biti u kožnim hlačama. Ne? Tako je. Što se tiče dueta, u karijeri ste snimili mnoge duete, imate li u planu možda neku novu suradnju? Ne znam, ne planiramo sada nikakav duet. Imali smo krasan duet zadnji sa Vedranom Vukojević, Daće Bog i bolje dane. Pa evo, prije toga najuspješniji je bio Milijun poljubaca sa Antonijom Šolom. Prije smo pjevali sa Vinkom Soce na Zemlju moja, imali smo sa Vjekoslavom Bah Ljubavi, prije toga sa Julijom Zlopašom za Ljubav tvoju. Sigurno sam sad zaboravio 100 stvari. Imali smo prije sa Sandijem, ona jaka dođe proljeće, to je također dosta slušana pjesma. Ne znam, dosta je tih dueta se dogodilo već do sada. Mislili smo da je možda vrijeme da malo više sami sada sviramo i da sami pjevamo, ali to se sve vrlo lako promijeni. Ono, dođe dobra pjesma, dođe dobar moment i to se u principu realizira unutar par dana. Kad je dobra pjesma i kad je dobra ono, nekakva vibra, jel? Što se tiče nastupa, nedavno ste nastupili u Stubičkim Toplicama. Gdje vas vaši obožavatelji Zagorci mogu sljedeće vidjeti? Što se tiče, pa ne znam sad, ja nemam u glavi sve te nastupe, sve je to objavljeno na našoj stranici gazde.hr. Na pamet ne znam, znam da smo recimo, ne znam u koje ćeš dane puštati ovu emisiju, ali uglavnom u petak 28. lipnja ćemo svirati na festivalu Vatrometa na Bundeku, to je jedan veliki nastup pred jako velikim brojem ljudi, tamo se obično skupi čak od nekakvih 20-30 tisuća ljudi. U subotu ćemo svirati na jednoj velikoj sportskoj fešti u Ivanišgradu, nakon toga će biti malogodišnjeg odmora, 13. kolovoza ćemo biti u Austriji nešto, ne znam sad na pamet, u Zagorje, Međimurje i ovaj sjeverozapadni dio Hrvatske. Tu smo često, naime, recimo Varaždinska regija, Zagrebačka regija dosta često, Prigorje je tamo, Križevci, Vrbovec, ovo ono, sve smo to mi često. Bili smo sad recimo na Križevačkom Spravišću, krasan koncert je bio stvarno isto pred jako velikim brojem ljudi. To je bilo prije nekakvih 2-3 tjedna. Koncerata ima puno, u dobroj smo formi, stvarno smo upucani maksimalno i mogu ti reći da, evo, da su koncerti stvarno onako majstralni i to ne prestaje, zapravo već jedno 2 godine smo maksimalno upregnuti. Od kad smo počeli najavljivati tu 20. godišnjicu, ljudi su se jako puno zainteresirali. Evo, imali smo sreću sa 2 hita, to je evo, i Daće Bog i bolje dane je postao hit i Trebam te noćas je veliki hit već sada. Nadam se da će Moja najmilija biti jedna od tih pjesama koja se vrti puno, tako da, evo, trudit ćemo se čim više stvarno ići po terenu i maksimalno tamurati. Evo, još je važno za spomenuti da sve informacije naši slušatelji mogu naći na vašoj stranici što se tiče vaših nastupa. Spomenuo sam, dakle, sve u vezi Gazda, pa tako i nastupe, raspored nastupa mogu naći na gazde.hr. Ima čak 4, čini mi se, face stranice. Mi se baš nemamo puno vremena baviti sa faceovima, ali na te 4 face stranice, mislim da su 2 kao službene, neke su 2 malo manje službene. Uglavnom to sve vode naši fanovi i oni u principu prepišu sa stranice naše koju mi uređujemo sve službene informacije, tako da je to što nađete na gazde.hr, to je, da kažem, službeno i relevantno. Tome je tako, jel? Šta mogu još spomenuti, mogu reći da će sve te pjesme, neke nove pjesme koje smo nabrojili, biti objavljene na najnovijem studijskom CD-u koji će ići tamo krajem godine, dakle negdje početkom 12. mjeseca. Evo, poštovani slušatelji, došli smo do kraja ovog ugodnog razgovora. Ja vam zahvaljujem što ste bili moj gost i naravno želim vam i dalje puno uspjeha u karijeri i naravno ugodno ljeto da se odmorite. Najljepša hvala i pozdrav svim vašim slušateljima. Evo, tamo negdje velim krajem ljeta ćemo svakako nastojati doći kod vas u emisiju radi promocije ovoga live CD-a uživo iz Doma sportova povodno 20. godišnjice, a krajem godine sigurno na promociju
novih pjesama i novog CD-a i nadam se da ćeš nas primiti onda da tu ti dođemo svirati uživo. Naravno. Da čuješ kako to zvuči ovak s pol metra. Bilo bi mi drago. Lijepi vam pozdrav. Okay, pozdrav. Do sljedećeg susreta.